Ove godine okupljamo se kako bismo obranile stečena prava i građanske slobode svih ljudi u Hrvatskoj. Te slobode stvarane su desetljećima, a tiču se svih nas. To je sloboda da budemo što jesmo, da živimo kako želimo živjeti, da govorimo što mislimo. To je sloboda od svakog sistema koji nam zaviruje u domove i gleda s kim spavamo i koga volimo, što čitamo, koju glazbu slušamo, koji TV program gledamo, koje su nam nacionalnosti prijatelji i prijateljice. Povorka ponosa LGBTIQ osoba i obitelji Zagreb Pride. Ove godine održat se u jeku napada na ove izborene slobode svih nas građanki i građana Republike Hrvatske. Postoji stvarna prijetnja da se brojna postignuća koja smo izborili kroz proteklih 15 godina javnog i otvorenog zalaganja za LGBTIQ ljudska prava obezvrijede ili ponište. Došlo je vrijeme da zajedničkom borbom svakim danom sudjelujemo u obrani otvorenog društva, temeljenog na solidarnosti, demokraciji, društvu različitosti, ljubavi i prihvaćanja. Svaka osoba koja je bar jednom bila na Prideu poznaje onaj neopisivi osjećaj slobode, sreće, hrabrosti i ponosa koju osjećamo dok koračamo u povorci ponosa. Neka cijelo naše društvo postane uistinu sretno i slobodno. Neka cijelo naše društvo bude kao Pride. Stvarna sloboda! Mi želimo i tražimo stvarnu slobodu za sve LGBTIQ osobe, životne partnere i životne partnerice, vjenčane ili nevjenčane. Da živimo slobodno, sigurno i sretno, kao da je Pride svaki dan. Žene, mi želimo i tražimo slobodu za sve žene, da nastavimo same donositi odluke o svom tijelu, bez zabrana, bez straha i bez srama. Sloboda za sve medije. Mi želimo i tražimo slobodu za sve medije, posebno javne i neprofitne. Da radimo, pišemo, stvaramo bez straha od cenzorskih škara s Markovog trga ili Kaptola, slobodno od svakog pritiska, cenzure i autocenzure. Trans i rodno varijantne osobe. Mi želimo i tražimo slobodu za sve trans i rodno varijantne osobe. Da se slobodno možemo kretati kuglom zemaljskom kao i sva druga bića. Da samostalno biramo vlastiti spol i rodni identitet. I da samostalno donosimo odluke o vlastitom tijelu. Sloboda govora. Mi želimo i tražimo stvarnu slobodu govora, da svatko o javnim osobama i institucijama može odgovorno i kritički govoriti, bez straha od nasilja i institucionalnih pritisaka za izgovorenu riječ. Slobodno kretanje. Mi želimo i tražimo slobodno kretanje za sve ljude koji bježe od gladi, siromaštva i rata. Želimo društvo solidarnosti i uvažavanja različitosti, ne društvo bodljikavih žica, podjela i bešćutnosti prema izbjeglicama.
javna učilišta. Mi želimo i tražimo slobodu za sva hrvatska javna sveučilišta, da budu i ostanu slobodna i autonomna, i bez Boga i bez gospodara. Cjelovita kurikularna reforma. Mi tražimo nastavak cjelovite kurikularne reforme. Želimo da stručnjaci i stručnjakinje slobodno rade svoj posao. Bez pritisaka koje im stvaraju vjerski i politički ekstremisti. Želimo da građanski odgoj i učenje o ljudskim pravima budu sastavni dio školskog programa. Sloboda udruživanja. Mi želimo i tražimo punu slobodu udruživanja i samoorganiziranja građanki i građana Republike Hrvatske. Želimo slobodno, civilno i sekularno društvo, a ne militarističko i klerikalno. Radnici i radnice! Mi želimo i tražimo da svi radnici i radnice ove zemlje imaju više slobodnog vremena za svoje kreativne potencijale, za kulturu, za obrazovanje i obitelj. Sloboda radništvu, a ne kapitalu! Prije 15 godina, dok su nas pokušavali ušutkati suzavcem, poslana je jedna jednostavna poruka. Nikada više povratak u tišinu. Od danas moramo živjeti tu poruku svakoga dana. Ni milimetra svoje slobode ne damo. Gradimo zajedno društvo u kakvom želimo živjeti. Još nije kasno. Još Hrvatska nije propala! Dok je različitosti, dok je tjelesne autonomije, dok je sekularnosti, dok je antifašizma, dok je slobode. Trage za sve nas, dok nam živo srce bije.
kulturnjakinje, kulturnjaci i kulturnjakinje, studentice i studenti, znanstvenici i znanstvenice, građevinari, novine i političari, novinarke i političari, dijasporo i regio, drage Riječanke i Riječani, bus iz Rijeke, hvala. Drage lezbike, gejevi, biseksualci, biseksualke, drage trans, inter i rodno varijantne osobe, dragi queer ljudi, drage sve obitelji, drage mame, tate, mame, kćerke, sinovi, seke i braće, prijatelji i prijateljice, bivši, budući i sadašnji. Dobrodošli na povorku ponosa. 15. Daj da vas čujem i vidim! Glasno i šareno! Ok, znači danas nas je ovdje 10.000. Ljudi još dolaze. Reći ću nekoliko riječi na temu 15. Prajda. Biti danas na ulici i tražiti bolje društvo, boriti se za bolju Hrvatsku, za Hrvatsku različitosti, za društvo koje prihvaća, poštuje i voli, jedne od najvažnijih stvari koje možemo napraviti u svojim životima. Još Hrvatska ni propala dok se borimo protiv mraka, jednoumlja, nasilja, šovinizma, rasizma, homofobije, transfobije, seksizma i svakog oblika isključivosti. Ovdje u Park ponosa na Ribnjaku svi su dobrodošli. Prije 15 godina, dok su ovakve povorke pokušavali ušutkati suzavcem, poslana je jedna jednostavna poruka. Nikad više povratak u tišinu. Danas je ekipa sa suzavcem na vlasti. Žele da šutimo, da se pokorimo i da budemo podanici. Danas riječi izgovorene na prvom Prajdu, da više nema povratka u tišinu, svi mi moramo živjeti svakog dana. Ni milimetra svoje slobode ne želimo dati i ne damo. Gradimo zajedno društvo u kakvom želimo živjeti. Nije kasno. Osim od svih volonteri i volonterki za Zagreb Pride, ovo godine će vam se obratiti samo troje s kratkom porukom. Kao što znate, prije tjedan dana na trgu Bana Jelačića organiziran je veliki skup potpore za nastavak cjelovite kurikularne reforme. Hrvatska može bolje. Zagreb Pride je dio te borbe za javno obrazovanje koje uključuje i građanski odgoj i učenje o ljudskim pravima. Mi želimo da buduće generacije hrvatskih učenika i učenica promišljaju kritički, da propitkuju sve norme i da nikad ne postaju podanici i poslušnici, već aktivni građani i građanke i dobri ljudi. Dobar dan svima, ja sam Dino Markišić, idem u drugi razred srednje škole i volonter sam u Zagreb Prideu. U Hrvatskoj je otkad je Zagreb Pride učinjeno mnogo u borbi protiv homofobije i transfobije. Imamo dobre zakone, imamo veliku, glasnu i ponosnu zajednicu. Iako neki od nas imamo prijatelje i roditelje koji nas podržavaju, mnogi moji vršnjaci i vršnjakinje dalje žive u strahu i u ormaru. LGBT srednjoškolci i srednjoškolke su posebno ranjiva skupina. Hrvatske škole nisu sigurne za LGBT učenike i učenice. Odgovornost za našu nesigurnost u školama ne bi trebali podnositi samo naši ravnatelji i učitelji, već cijeli sustav obrazovanja. No, mi za njih ne postojimo. Ili oni ne žele da mi postojimo. Zato želim ovdje dati jednu jasnu poruku. Mi LGBT učenici i učenice postojimo. Ima nas u svim školama i trebamo vašu podršku. Kao i mnogi drugi i ja želim da se u školskim predmetima uči o prihvaćanju LGBT osoba i ljudskim pravima. Svi zajedno možemo učiniti društvo boljim. Još Hrvatska ni propala dok mi u školama učimo o ljudskim pravima. Pozdrav svima, ja sam Helena i volontiram u Pride 22. godinu. Želim vam svima zahvaliti što ste se okupili u ovako velikom broju, jer svi i sve trebamo biti ponosni što smo 15. godinu za redom izašle kako bismo obranili dostojanstvo i ljudska prava svih ljudi u Hrvatskoj. Drage Zagrepčanke i Zagrepčani, domaći i gosti, Zagreb je danas grad koji ne isključuje nikoga.
Hrvatska gleda u Park ponosa. Danas se naše riječi čuju glasnije i dalje nego inače. Zato je važno dati poruku svim onim LGBTIQ osobama koje nisu sa nama danas. Čak i onima koji su u ormaru. Ako nas čujete, znajte da niste sami i same. Niste jedini i jedine. Zajedno možemo promijeniti ovo društvo. Možemo ga učiniti boljim za sve ljude. Društvo u kojem nitko neće biti isključen. Društvo u kojem će svi uživati jednaku zaštitu pred zakonom. Društvo u kojem će svatko moći voljeti i biti voljen i prihvaćen. Gradimo zajedno društvo i grad u kojem svatko može slobodno i sigurno živjeti, doći živjeti, pronaći ljubav, školu ili faks koji želi, radno mjesto i dostojanstvenu plaću za život jednakih šansi i zaštitu svog neotuđivog dostojanstva. Iza nas je 15 godina Povorke ponosa i hvala vam svima što ste se ustrajno borili da naše društvo bude slobodnije i pravednije. Ali još uvijek je veliki posao pred svima nama i zato je važno da se svi zajedno uključimo u borbu za bolje i slobodnije društvo i ne smijemo se nikada predati. Ljubav se valja ulicama grada i ovog i svakog prajda. Sloboda se diše dok se znojimo jedni kraj drugih, dok zviždimo i smijemo se. Dok koračamo, mi uživamo. A koračamo zato da slavimo užitak. Naš užitak, naše izvorište moći, naš užitak koji je najveća frka za sve vlastodržce. Pa ga zato još od stoljeća 7. kastriraju, kanaliziraju, normiraju i kondicioniraju. U ispovjedaonicama, propovjedaonicama, učionicama, sabornicima i kabinetima. U svim tim kabinama kontrole našeg slobodnog leta. Jer jako dobro znaju da užitak pokreće kozmos, a da je žudnja njegov ples. Žudnja za sobom, žudnja za tobom, žudnja za pravdom, žudnja za jednakošću, žudnja za sigurnošću, žudnja za slobodom. Na prajdu u našim nogama, s prajdom u našim srcima, s prajdom u našim očima, svih ovih godina živjele smo naše žudnje kao borbu, kao pobunu, kao zajebanciju, kao kreaciju nove abecede slobode, u kojoj se svako slovo piše upravo onako kako je meni gušt i tebi gušt. I s lijeva nadesno i s desna naljevo, i ćirilicom i latinicom i arapskim i engleskim, i poljupcem i grafitom, i bubnjanjem i šaptom, i projektnim prijedlozima i priopćenjima, i Excel tablicama i člancima zakona. I to smo sve. Pišemo sva ta slova s upornom vjerom da Hrvatska sva ta slova slobode može progutati i sročiti ih u društvo jednakosti u različitosti. I zato danas budemo ponosne na sve naše borbe za vidljivost, za naše seksualne orijentacije, za pravo na javno okupljanje, za rodnu ravnopravnost, za pravo na život bez nasilja, za sjećanje i poštovanje svih naših žrtava, za pravo na rad bez eksploatacije, za planetu Zemlju bez kratera pohlepe. Za pravo na grad, za otvorene granice bez žica, za dostojanstvo i sigurnost svih naših obitelji, za pravo na otpor otimačini Ustava
za slobodu govora i slobodu smijeha, za obrazovanje bez dogme. I na kraju i na početku za slobodu naših tijela, naših strasti i ljubavi, da se mijenjamo, milujemo i imenujemo vlastitim jezikom. Budimo ponosne na naš znoj i suze od suzavca, na našu solidarnost, na naš užitak i moć promjene.